Pozdrav u Kristu, ovo je Biblijska crkva milosti, moje ime je Petar Krešimir Peti. Malo se šalim, ali moje ime je Petar Krešimir Bradvić. Javite se na Facebook za sve informacije ako želite. Ovo će biti kratka lekcija, u stvari neće biti lekcija nego propovijed. Evo, kratko molitva samo. Molim te Bože da sve ovo što ću sada reći da se ostvari. Tvoje ime Kriste, molimo. Dakle, znate da postoji razlika između učitelja i propovjednika. Učitelj uči nove stvari u Bibliji, naučava i ne mora po tome biti dobar propovjednik, isto tako i obrnuto može biti. Može biti odličan propovjednik, a loš učitelj. Jer propovjednik ne uči ništa novo. On samo razbuđuje nauk koji već znate. Ako je loš učitelj, onda ne može ni razbuditi nauk jer vas nije ništa ni naučio. Je li tako? Znači, inače, neki su za jedno, neki su za drugo, neki su za oboje, a takvi su rijetki. Znači da su u isto vrijeme i učitelji i propovjednici. Makar sam ja u svojim lekcijama do sada učio, ali sam i propovjedao. Dakle, dobar učitelj ne znači da bude dobar propovjednik i obrnuto. Ja dosta znam takvih učitelja koji imaju vrhunsko znanje, ali kad imaju neku propovijed, u stvari rijetko ih koriste propovijed, jer kad ih slušaš, tebi ne kola krv u venama, srce ti ne ubrzava i nema revnosti. I ok, dobro je, nema veze, učitelj je prvi, jer te nauči nauk, ali propovjednik razbuđuje nauk tebi u duhu. Znači, propovjednik razbuđuje instaliran nauk u tebi. Evo, ja ću danas biti propovjednik. U zadnje vrijeme bih htio više biti propovjednik i više bih htio propovjedat, jer sam dosta nauka već učio do sada u lekcijama. Tako da, evo, slušate me. Ovo je moja propovijed, propovijed Biblijske crkve milosti. Dakle, kako ste, braćo i sestre? Recite mi, za koga ste spremni dati život? Što je prioritet vašeg života? Tko ste vi? I to su legitimna pitanja za svakog vjernika. To su pitanja vaše službe, pitanja koje nam svima Krist postavlja. Naravno, vjernici postanu malodušni s vremenom, naravno, jer se razočaraju životom, ljudima oko sebe i čak i vjernicima koji te ostave. I što ćemo sad? Koliko pitanja, koliko neizvjesnosti, koliko straha. Šta ćemo sad? Kmečati, plakati. Sad neko sluša i misli kako ja sve probleme imam u životu. Nema pomoći. Znači, djeca, žena, muž, posao, život bez svrhe. Hoću biti vjerni, nemam vremena za ništa. Nemam svrhu, nemam cilj. Nemam to u sebi. I to većinom misle malo onako iskusniji vjernici, stariji. Naravno da su ovi mladi revni. I su kao naivni. Ali će to doći i do njih. Takva pitanja, morate spremni biti na to. Svi vi, i ovo je propovjed upozorenja. Propovjed koja se događa svima nama. Sva ta pitanja koje sam ja postavio, a to je, ja sam vjernik, a sve je gore i gore u mom životu. E sad ćemo malo odgovoriti na to. E pa varaš se, brate ili sestro. Itekako se varaš. A što si ti očekivo? Vilu sa bazenom odmah. Čim si ti postao vjernik, ti si na sotonskom udaru. Ili očito ne vjerujete da je sotona prisutan? A jest. I znate kog će prvog rešetat? Pa vas, vjernike, pa neće ove gadove i snobove
koje žive ove materijalne, isprazne živote, kojima je jedina svrha u životu da zarade, potroše i da uživaju. To je svrha većine ljudi oko nas. Ali nije naša svrha. A takvi ljudi su jednako njegovi, sotoni. Nas će rešetati, ne njih. Jer mi smo opasno za njega, za đavla. Jer mi jedini imamo snagu poruke koja spašava ljude. Božju snagu za spasenje. Zato nemojte se čuditi. Ako vam se čini da je vaš život mizeran, nije samo vaš i moje, i od svakog vjernika. Ali, ja sam Kristov vojnik i snaga Kristova meni daje nadu i ne bojim se ničega, o smrti ne bojim se i niti smrti. Ljubav Božja mi daje nadu, jedno što me zanima je Bog i moja obitelj i moja braća i sestre. I zato nema predaje, brate. Nema predaje, sestra. Jer sam ja tu da očajavam, da cmizrim. Ja sam ratnik ljubavi, ratnik pravde, ratnik Božji, ambasador Isusa Krista. Onaj koji ambasador znači da si na tuđem teritoriju i da na tuđem teritoriju predstavljaš svoju domovinu, a to je domovinu nebesku Isusa Krista. I mi, ko vjernici, smo danas na tuđem teritoriju koji predstavljamo Isusa Krista, pobjednika, spasitelja i gospodara svega. Makar to danas nije vidljivo ostalim ljudima, ali bit će. A mi znamo istinu. Znam da ljudi, da braća pomisle da ste daleko od doma, od kuće, da nemaš mira nigdje. Ali nemoj zaboraviti jednu stvar. Ima i molitva koja te obnavlja. I nikad nemoj zaboraviti u snagu molitve. Koliko je molitva moćna. Ovo sad govorim općenito, ne mislim ni konkretno, jer svi imamo probleme, svi imamo borbe. I treba da imamo borbe, jer smo u ratu. Dakle, ako treba, klekni na koljena i plači, moli se i traži snagu, pa ćeš vidjeti čudo. Duhovno čudo, jer Bog danas ne djeluje materijalno, nego duhovno. A duhovna snaga je u Gospodu. I to govorim iz iskustva. Pravi ratnik plače na koljenima kao David. Jer znam da je teško, svima je teško. Jedan dobar brat mi je rekao nešto što je i mene diglo i hvala mu. Rekao je, ti si brat kao lav sa ožiljcima. I to je toliko istinito. Ali svi smo mi lavovi sa ožiljcima. Ali smo lavovi. Nismo jazavci. I zato ustani brate, ustani sestro i ratuj bitke Božje. Primi se Biblije, uzmi mač duha u ruke i reži. Ne boj se ničega, budi hrabar i nastavi dalje u ovom zlom svijetu gdje nema pravde. Jer to i onako nije Božji svijet. Zna se ko je Bog ovog svijeta, ali tako? Neću govoriti stihove, sve morate znati to već. I morate znati koji je njegov naum. I to isto morate znati, jer piše u Bibliji koji je njegov naum. A Božji naum je vječna slava. Vječna slava. Znači, Božji naum nije ovaj svijet pokvaren, gdje patiš, gdje boluješ, gdje umreš. To nije Božji naum. Božji naum je ono što dolazi poslije. I ako to ne shvatiš kroz Bibliju, i naravno da ljudi koji nisu vjernici ne mogu to shvatiti. I zato su neprijatelji Božji cijelo vrijeme. I kad im se dogodi zlo, onda su još veći neprijatelji, osim
ako se ne obrate. A da bi se obratili, to im trebamo mi kazati i objasniti. Zato, tvoji najmiliji, one koje voliš, budi za njih do smrti. I za sve ostale ljude. To je naša svrha. Jer mi znamo kad umremo, onda ćemo biti na boljem mjestu. Dakle, dok si tu, imaš posla. Budi ratnik. Krista slavi. Ne samo govorom. Nego kad se probudiš, kad jedeš, kad hodaš, kad radiš, kad ideš spavat. Neka Krist bude u tebi u svim situacijama. Oda, naravno, ovaj svijet će te kušat, provocirat, natjerati da klekneš, da posustaneš. A ta ustani i budi ono što jesi, a jesi Kristov ratnik. Budi vjernik kao stijena i nikad nemoj prestati vjerovat. Znam i ovo iz iskustva, kad ponekad čitaš biblijske stihove o snazi i utjesi da zvuče kao nekakvi klišej, kao nešto besmisleno, to samo piše, ali to nije tako. Riječ Božja je mač duha i vjeruj mi, ima takvu snagu da nadilazi tvoju spoznaju. A naša spoznaja je vrlo limitirana. To morate znati. A Bog nas nije ostavio. Stoga, jeste li ratnici? Za koga i za što vam je stalo? Za kog ste spremni umriti? Pa neki ljudi su hrabro umirali kroz povijest za neke puno manje stvari nebitne. Za političare, za kao žrtve rata i tako dalje. Pa zar onda nije čas biti vojnik Krista? Ako su oni mogli, ja ne velim da sad obrana domovine, kad braniš svoj dom, da to nije časno, je. Ali koliko je tek obrana evanđelja, obrana za Krista, pa nema veće časti, veće nagrade. Stavi križ na sebe u duhovnom smislu. Ne mislim da budete kristofori kao katolici, da nosiš križ po selu i da si ti nekakav vjernik i onda tamo moliš krunicu i tako dalje. Mislim doslovno u smislu duhovne stvari da staviš križ na sebe, da ti je križ centar svijeta. I ratuj, brate, kroz ovaj život hrabro i neustrašivo. Jer ako mislite da niste u ratu, onda se varate. A kao prvo, naoružajte se svakodnevnim čitanjem Biblije. A to ću vam objasniti u nekoj drugoj lekciji sada. Ali svaki dan čitanje i molitva, to je prioritet i odanost. To su vam dvije najbitnije stvari da vas pripreme. To su pripreme da dobiješ snagu. Ne možeš ući u meč ako se nisi 4 ili 3 mjeseca pripremao. A vaša priprema je čitanje i molitva. I lekcije. Ne možeš biti spreman u bilo kojem sportu. Sport je najbolji primjer. I Pavao spominje sport. I spominje ratnika. I spominje vojnika. I tako da ne možeš biti spreman ako nisi naoružan. Ako nisi, znači, spreman. Moraš se spremiti. I to je oružje vašeg ratovanja. Najbolje je opisano, naravno, u Efežanima 6. I to je vaša snaga. To je vaša svjetlost i vaš smisao života. Znači, prvo moraš odrediti svoje prioritete. To je čitanje Biblije, lekcije, pravno razdvajati riječ istine. Svaki dan, redovito, nema izostanka. Danas, joj, nemam vremena, ovo, nema toga. Ili jesi, ili nisi. Ili ti je Bog na prvom mjestu, ili ti je na desetom. Ako si ratnik, ako si vojnik, ako si vjernik, onda ti mora biti na prvom mjestu. Onda ćeš imati mir i radost. Jer, braćo i sestre, bez smisla i misije u ovom životu, mi ko vjernici nemamo mira, nećemo imati radosti. A Bog nas je pozvao na borbu, na misiju.
za rat protiv zla u ovom duhovnom smislu. I to nam mora biti na čast. Naravno, ako neko misli da je materijalno mir, to je laž. I to već sami znate. Znači, trebaš biti novi čovjek u Kristu. Preporođen. Novi um trebaš imati. Kristov um. To je ono što dobijaš kroz riječ Božju. I ti riječ Božja govori tko si u Kristu. Tvoj identitet. Jer ako staviš onog svog starog čovjeka u novi auto ili starog čovjeka u novu kuću, rezultat će biti isti. Razočarenje. Znači, neće biti niti mira, niti radosti. Zato mir, milost, radost, ljubav i tako dalje dolazi samo kroz Isusa Krista. Ali moraš se posvetiti njegove riječi i moliti. Fokus mora biti Isus Krist. Evo, dosta sam pričao, ovo je kratka jedna propovijed. Znači, još i za kraj velim, ustani od mrtvih i bori se za svoje, za braću i sestre u Kristu, pridruži se nama u borbi. Ja vas sve pozivam u ime Biblijske crkve milosti, pridružite se misiji i borbi i dosta više pasivnosti. Budi ratnik, ali Kristov ratnik, duhovni ratnik za istinu. Evo, to je bilo sve od mene ukratko za danas. Sljedeća lekcija će biti pa vidjet ćemo, u stvari još ni sam ne znam o čemu ću raditi sljedeću lekciju, vjerojatno možda i izgradnje o učvršćenju u vjeri ili o nekakvim opet lažnim crkvama, vidjet ćemo. Ali onda ću opet napraviti još jednu propovijed. Jednu lekciju bi isto trebalo napraviti da ponovim kako se čita Biblija. Jer očito, mislim, to sam ja govorio već, to bi se već trebalo znati, ali i o tome ćemo još jednom ponoviti. Detaljnije ću možda napraviti tako da samo lekcija bude o tome kako se čita Biblija i kako se učvršćuje vjer. Evo, to je bilo sve za danas. Milost i mir u Kristu. Amen.